Ono u čemu mi kršćani najviše griješimo, to je što uopće ne živimo po evanđelju, nego po svojoj domaćoj pameti. Šta to znači? Gledajte. Svaki čovjek, baš svaki, bez iznimke, ima u duhovnu dušu. Po duhovnoj duši je on čovjek. U toj duhovnoj duši postoje bezbrojni takozvani organi. Osoba je recimo nešto ko će drži cijelu duhovnu dušu. To si ti. To nije nešto što ti imaš, nego što jesi. Ali ti imaš savjest, to je jedan organ. Ti imaš um ili intelekt, to je drugi organ. Ti imaš život, to je treći organ. Ti imaš svijest, to je četvrti organ. Ti imaš savjest, odnosno ovaj samosvijest, to je organ. Ti imaš slobodu, to je organ. Ti imaš kreativnost, ti imaš ovaj sjećanje i pamćenje. Ti imaš karakter, bezbroj, dakle, raznih organa. Među tim organima osobito je važan organ religioznosti. Šta je to religioznost? Religioznost je čovjekova sposobnost da nekako komunicira s Bogom, da prepozna Boga, da s njime bude. Ako čitate Bibliju, onda ćete već u trećem poglavlju knjige Postanka otkriti kako su Adam i Eva, dakle, prvi ljudi, svaki dan za popodnevnog povjetarca drugovali s Bogom, razgovarali s Bogom. Vidite, Bog je čovjeku dao sposobnost da preko tog organa koji se zove religioznost može s Bogom drugovati. Međutim, istočni grijeh je, pazite, skoro razorio, teško traumatizirao, onesposobio, okrnjio tu našu sposobnost komuniciranja s Bogom, znači religioznost. I zato naša religioznost više nije sposobna da te vodi, da možeš s Bogom komunicirati. Vidite, ta i sve religioznosti su nastale religije. Ali kad vi gledate religije, svaka je drugačija. I svaka je uvijek sumnjiva. Ako uzmete hinduizam sa 300 milijuna bogova, ako uzmeš šintoizam sa bezbrojnim bogovima, ako uzmeš razne kineske religije sa bezbroj bogova, ako uzmeš indijanske religije s bezbrojom, ako uzmeš, dakle, grčke i rimske religije sa bezbroj bogova koji se međusobom svađaju i tako dalje, da ćete biti jasno da je ta religioznost u čovjeku toliko ranjena, okrnjena, onesposobljena, da ona stvara krive slike o Bogu. I da ona čovjeka onda muči, napraviš ti krivu sliku o Bogu i tom se Bogu klanjaš, taj te Bogu ništava, gazi. Ljudi jauču. Užas te hvata kad imaš takve bogove. Zato ni jedna religija ne može spašavati. To znači, Bog je korijen naših života. Mi smo iz Boga izrasli. Bog je svakom čovjeku stvorio besmrtnu dušu. Mi smo iz njega kao iz korijena izrasli, stablo koje ima korijene u Bogu. Međutim, grijeh nas je otkinuo od Boga. I ta religioznost, dakle, nije sa Bogom, ne možete više voditi do Boga. I gdje je sad problem? U tome što gotovo svi mi u svojim molitvama, ma i kršćanskim molitvama, i krunica, i očenaša, i sve, mi stvaramo neku svoju sliku Boga. Boga koju nam dala naša izranjena i naša traumatizirana i bolesna religioznost. I sam kaže, vjerujem Boga. Kad pitan čovjeka, kojeg to Boga vjeruješ? Pa ono koje stvorio nebo i zemlju. Ma kakav je on? Onda te kad počne ljudi govoriti, a vidjet ćeš. To znači, to su ljudi koji misle da su kršćani, uopće nisu kršćani, nemaju veze s kršćanstvom. Jer izvori njihove religioznosti, njihove religije, dakle njihove vjere i molitve, nije u Isusu Kristu i evanđelju, nego je to u njihovoj ranjenoj religioznosti. I to je ono zapravo što muči suvremenu crkvu. Mi imamo ljude koji vjeruju u Boga, ali u kojega? Mi imamo ljude koji grade svoju vjeru i molitve, pa čak i svete mise, na svojoj religioznosti, a religioznost je grijehom ranjena, pogotovo uništena. I zato imamo krivu sliku i o Euharistiji, i o pričasti, i o molitvi, i o svetom pismu, i o Bogu, i o Isu Kristu. Skroz krive. Kad ne bi tako bilo, onda crkva ne bi od nas danas zahtijevala novu evangelizaciju ili reevangelizaciju crkve, autoevangelizaciju, kažu biskupi.
Svi dokumenti crkve govore o tome, danas je neophodna autoevangelizacija. Sadašnji papa Franjo govori, potrebno čovjeka liječiti. Čovjek je u temelju bolestan. Ako ga ne liječimo, nećemo do ničeg dovesti. Dakle, ta religioznost je toliko bolestna da ju treba liječiti. Ali i da ju liječimo, ne znam kako, nećemo ju nikad dovesti do toga da nam može posredovati Boga. Da nas može dovesti Bogu. Da bismo mogli s Bogom komunicirati. I zato vidite, toliko molimo. Ali nijedna molitva vas ne dovede do toga da su molitve uslišane. Toliko molite, ali niste ni milimetar niste postali bolji. Toliko svaki dan molite i sa radio Marijom i sami i ovo i ono, toliko spominjete Boga. A uopće niste ni malo postali sveti, pobožniji, ni malo dakle kreativniji, ni malo Bogu i ljudima slični i bliži. Zar niste se nikad pitali kako to, zašto to? Kako to da oni koji su u vrijeme Isusa živjeli, dosta bilo reći se molite, ozdravi, Isus je dodirnuo i ozdravio njih. Onda nas moraš moliti i opet ništa. Oboliš i moliš i ništa. I niste nikad došli na tu ideju da je najteži problem upravo religioznost. Mi stalno mislimo da je naša crkva religija, to je sasvim krivo. To je teški teret i to je uništavanje naše crkve. Crkva nije religija. Zašto? Religije su nastale na našoj bolesnoj religioznosti. Sve religije, i židovska, i muslimanska, dakle, islamska, i grčka, i rimska, hinduistička, i budistička, i sve druge su nastale na toj bolesnoj čovjekovoj religioznosti. I zato niko od njih nema pravu sliku Boga. Jer vidite kad čitate Stari Zavet, kakva je slika Boga? Užasna. Što taj Bog ubija sve po redu. A samo židovi su pravi i za njih će sve Bogu učiniti. Sve će druge poubijati. To je užas jedan. Toga nemate u Novom Zavjetu. Zato dakle što mi neprestano stvaramo svoju religioznost iz sebe, iz bolesne religioznosti, stvaramo sebi religiju i pojam Boga, zbog toga ne mogu naše molitve biti uslišane. Zbog toga mi ne doživljavamo da nas sveta misa promijeni. Zbog toga i kad su misije u župi, pa jedva se tko malko promijeni. I kad smo u duhovnim vježbama, jedva neko doživi nešto novo. Samo zbog toga. Ta bolesna religioznost je najveća opasnost za našu crkvu. Crkva, rekoh, nije religija. Religije su ozdol. Sve su religije nastale od ljudi. Židovska po Mojsiju i Abrahamu i tako dalje. Islamska po Muhamedu, druge opet po raznim guruima u hinduizmu, ona po raznim drugim velikanima, religioznim i tako dalje, u raznim drugim, u Tibetu, u Kini, u Japanu i drugdje, dakle, kod Indijanaca i slično. Sve su to ljudi stvorili. To je religija koja ozdol traži Boga. Ali budući da ima ranjenu, traumatiziranu religioznost, nikad ne može doći do prave slike Boga. To ti je kao da oči to jedva vide, možda ima 1% samo da vidiš. Kao da gledaš kroz premazani prozor vani, ne vidiš pravo. Imaš pravu sliku onoga što je vani. I zato, gdje je rješenje? Rješenje jedino u Isusu Kristu. Vidite, dok su religije sve stvorene ozdol, to su ljudi stvorili. Stvorili na svojoj ranjenoj religioznosti. Dotle, crkva je nastala ozgor od Boga. To je Bog koji je zišao dolje, postao čovjekom, da nam se približi. Mi nismo mogli po svojoj grešnoj religioznosti doći do Boga. Zato je Bog došao do nas. Došao da izliječi našu religioznost, ali došao da se pokaže, kaže, gle, ovakav je Bog, kakav sam ja. I zato nema druge slike Boga. Prava slika Boga je Isus Krist. Kaže sveti Pavao, on je prava slika svemogućeg Boga.
Ja i Otac smo jedno, dakle Bog i Isus su jedno, kaže Isus. I samo po meni se može doći k Otcu, samo po Isusu se može doći Bogu, dakle po nikakvoj religiji. Po nikakvim dobrim djelima, po nikakvim krunicama i molitvama, po Isusu, ti moraš biti Isusov prijatelj da bi došao k Bogu. Nije Isus dao krunicu da te spase, nije dao čenaž da te spase, nije dao, ne znam, svetu misu da te spase. Nego te krunica i sveta misa sve vodi Isusu, a Isus te spašava. Isus nije rekao, kad budete na svetu misi, doći ćete k meni, ne, ili k Otcu, nego ja ću vas povesti k Otcu. Dakle, u svetoj pričaci kad primiš Isusa, onda misli na to, sad me povedi k Otcu, sad me povedi u raj, sad mi pokaže koji pravi život, sad mi reci kakav je Bog. Prema tome, da bismo znali kakav je Bog, da bismo imali pravu sliku Boga, da bi naše molitve bile uslišane, potrebno je početi čitati Novi Zavjet. Čitati Novi Zavjet. I to svaki dan evanđelje, počnite sa Matejem, pa Marko, pa Luka, pa Ivan. Ali tako da svaki dan možda samo jedno poglavlje najviše i da o tom razmišljate, da vidite što ste čuli unutra, koje su to informacije došle do vas preko toga evanđelja. Da nije važno pročitate pa zaboravite. Da pročitate pa razmišljate, čekaj, zašto Isus kaže ovo? Zašto ovaj sveti Matej kaže ovako i ovako Isus? Zašto sveti Ivan kaže to i to? Tko je taj Isus? Isus je jedini spasitelj, ništa drugo. Dakle, prema tome nemojmo praviti od svojih dobrih djela spasenje. Ne! Dobra djela su jednostavan rezultat, oni su plod našeg odnosa prema Isusu Kristu. Kad si ti prijatelj Isusa Krista, dobra djela sama od sebe dolaze do izražaja. Ne možeš biti zločest. Ali ako si ti samo religiozan, onda si zločest, svakakav si, baš te briga, glavno da se ti moliš. Kriva religioznost te vodi u zlo. Mene frapira kad ono Isus kaže farizejima, mnogi od onih koji su bili vjernici i tako dalje, koji mole po cijeli dan, mnogi od onih dakle koji su bili odani tobože Bogu, bit će zadnji, bit će isključeni iz kraljevstva Božega. A oni koji su bili možda razbojnici i koji kakvi korumpirani i tako dalje, oni će doći blizu Boga. I još sam mislio, zašto to Isus kaže? To je strašno. Onda mi je postalo jasno. Kad se ti dobar, tobožni dobar kršćanin i vjeruješ u Boga po svojoj, kako tvoja religioznost o tebi prikazuje koju kakvu sliku Boga, to da ti ne trebaš obraćenja, ne trebaš promjena, ne trebaš se mijenjati. Ne, ti si dobar. Ali kad si ti korumpiran, kad si ti zao, kad si ti razbojnik, kad ti psuješ, kad ti ogovaraš, kad ti vidiš koliko nevoljaš i nepravedan si, kad vidiš koliko se udalji od Boga, koliko se uništio i svoj brak, i svoju obitelj, i svoj posao i sve, kako si postao ovisnik na svim stranama, tada ostaješ kako ti treba obraćaje. Ti trebaš Isusa Krista i tad se k njemu obratiš i to te spašava. Dakle, vidite, poštovani slušatelji, nemojte si umišljati da ste vi dobri. Nemojte si umišljati da ste vi spašeni. Nemojte si umišljati da ste vi kršćani. Počnite od večera drugačije misliti. Molite Boga da vam pomogne da se obratite. Da uvidite da nešto drugo, svaki dan čitati evanđelje i svaki dan uvijek polako, korak po koraku poznavati Isusa Krista. I svaki dan postati njemu sličan, njemu bliz, radosan što on postoji. Da ćete vidjeti kako će se vaša molita promijeniti, da ćete vidjeti kako će krunica postati dragocjena, kako će vam postati slatka, kako je Marija blizu, doživljavajte, kako je Isus neposredan tu, kako je Otac nebeski dragocjen, nježan, topao. Da ćete vidjeti da više nećete moći biti rastrašeni kod molitve. Kako Bog više neće biti daleko. Kako neće biti dosadno moliti krunicu i očenaše i slično. Kako će vam sveta misa postati dragocjena. Sve je u tome, kao što se ateisti i druge trebaju obratiti Isusu Kristu od ateizma i agnosticizma i toga što nisu kršćani, tako se svaki kršćanin treba obratiti od svoje religioznosti i religiozne slike Boga prema onoj slici Boga koju nam Bog objavio Isusu. Isus je prava slika Boga. Ona je opisana u evanđelju. Evanđelj nam to posreduje.
I nažalost mi svećenici rijetko govorimo o tome, a to je zapravo najveći problem naših vjernika. Svećenici se stalno tuže kako propovijedaju, kako drže vjeronauk, drže pouke, šta sve ne. Uvijek ima istu župu. Onda misle to je normalno, jarce si mi dao Bože, jarce ti vraćam. E, nije. I te kako se vjernici mogu promijeniti, ali samo onda kad pravu sliku Boga, kad Isus Krista mi postane prijatelj, kad ti postane neko ko zna hrvatski, razgovara s njim hrvatski, slušaš ga, on ti priča, sjedi s tobom za stolom, ide s tobom u autu, drugo je s tobom kad ideš u crkvu, kad si doma, kad radiš, kad ideš u štalu, ili ne znam ja, hraniš svinje, krave, kokoši, on je s tobom. Onda vidite kako je slatko tada biti s Isusom. Dakle, što sam zapravo rekao, poštovani slušatelji? Đavao nastoji na dva načina da nas uništi. Jedan način je to da ne vjerujemo Bogu, da smo ateisti, agnostici, nepraktični vjernici, svakakvi nepravedni, zli i tako dalje. A druga strana je da smo umišljeni, mislimo, mi znamo tko je Bog. A da smo si napravili sliku Boga po svojoj grešnoj, ranjenoj religioznosti, krivu sliku Boga. I to se slici klanjamo. I iste slike molimo se nekom takvom Bogu, svome Bogu, a to je idol, to nije Bog. Sad ti Pavo strašno oštro govori, obratite se od idola, obratite se od bogova, živom Bogu. Mi toga nismo svjesni, zapravo svaki od nas padne na taj krivi put. Da što imamo bogove i mislimo da smo mi sa Bogom u redu. Nismo. Naš Bog je postao čovjekom. Naš Bog je dohvatljiv našim razumom. Našeg Boga možeš rukama dokučiti. Kad se pričešćuješ na ruku ili na jezik, zar nikad ne pomisliš kako si dodirnuo Isusovu haljinu? Kako se tada rukovao s Isusom? I zašto kad ideš za pričati ne sjedneš u klupu ili negdje drugdje na stolicu i samo rekneš Isuse, govori mi, želim čuti tvoj glas? Zašto tako brzo prestaneš onda misliti na Isusa? Odmah zapjevaš sa drugima pjesmu, posao izađeš brzo iz crkve i opet si stari čovjek, nigdje Isusa u tebi. Kako je to moguće? Isus kaže, tko jede moje tijelo, ostaje u meni i ja u njemu. Poštovani i dragi slušatelji, znam da ovu emisiju slušate upravo vi koji ste vjernici, koji puno molite. Ali nemojte biti oholi, budite ponizni. Priznajte da treba obraćenje. Ja svaki dan u sebi doživljavam, makar sam svećenik i profesor, da trebam stalno obraćenja. I to ne samo od grijeha na krepost, nego upravo od toga krive slike o Bogu na pravu sliku. To čovjek treba stalno se truditi da Isusa priznam. Isuse, ti si moj Bog, nema drugoga. Ti i Otac ste jedno, dakle, u tebi ja vidim i Oca. U tebi je i Duh Sveti, jer Duh Sveti je Duh istine, a ti si istina. On je Duh života, a ti si život. Tako da je u Isusu sve, prijatelje drage. I Radio Marija nema druge svrhe, nego da nam pomogne zapravo da se Isus u nama rodi. Marija želi svoga sina darovat tebi, a ne da ti imaš neku svoju sliku Boga, a moliš njezinu krunicu, a zapravo ne misliš uopće na njezinog sina, koji je Bog koji je postao čovjekom. I koji je Bog koji je postao čovjekom, zato da bismo mi koji smo čovjek postali Bogom. To je tako divno. Aj pokušajte promisliti, jeste li vi obraćeni ljudi?